Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. Ministar državne imovine Goran Marić boravio je u Splitsko-dalmatinskoj županiji, u čijem je upravnom sjedištu potpisao nove ugovore s gradovima i općinama kojima je dao na uporabu određenu državnu imovinu. Grad Solin tako je napokon dobio glorijet. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban je ugostio ministra državne imovine Gorana Marića, koji stiže sa poklonima po tko zna koji put, stavljajući tako u funkciju imovinu koja je bila zapuštena niz godina. Lako je doći u Splitsko-dalmatinsku županiju, jer ovdje ima toliko posla da nigdje se ne osjeća toliki trag zapuštenosti, toliki trag bespravnosti, toliki trag protuzakonja koji je vladao u svim segmentima kad je riječ o odnosu prema državnoj imovini. Ja sam kroz svoj rad i djelovanje bio i gradonačelnik, ali evo sad sam u ulozi župana i najbolje znam kakve probleme lokalne zajednice imaju sa imovinom koja ne nosi titular lokalne zajednice i koje imate program i projekt, ali ga ne možete realizirati jer naiđete na zid, na bedem u ministarstvima ili nekim drugim institucijama na nacionalnoj razini. Evo ovdje takav slučaj nije. Ovdje uistinu imamo kooperativnost maksimalnu, pa zato ako nekada i napadaju ministra da se najviše imovine i ugovora sklopio u Splitsko-dalmatinskoj županiji, trebali bi znati kako je stanje do tada bilo. I zahvaljujući županu i gradonačelnicima i načelnicima pokrenuta je akcija da se sprovede nova politička filozofija i nova kultura odnosa prema državnoj imovini, nova politička svakodnevnica. Stavljanje u funkciju te imovine na najbolji mogući način u korist jedinica lokalne samouprave ili komercijalno radi poticanja poduzetništva i zapošljavanja investicija i ostalo. Ja znam da je mnogima interesantnije raspravljati o mojoj imovini koja je stečena puno prije nego što sam postao državni dužnosnik, koja je prijavljena apsolutno točno, nego raspravljati o onima koji su koristili 30 godina bespravno, nego analizirati tko je taj tko je dopustio da se ne ispostavi faktura za korištenje takve imovine, nego evo o zakonu koji smo najavili prije dva dana, prije tri dana u Istri, zakon o neprocijenjenom građevinskom zemljištu koje je vrijedno milijarde kuna i koje se koristi već 30 godina, a koje je vlasništvo Republike Hrvatske. Grad Solin je sada vlasnik vrijedne nekretnine u samom centru grada, neposredno u svetište Gospe od Otoka. Zadovoljan je gradonačelnik Dalibor Ninčević, jer ipak jedinice lokalne samouprave znaju kako najbolje upravljati s tako vrijednom imovinom. Nije samo stvar financijske naravi i težine vrijednosti projekta, koja je velika i više od 2,5 milijuna kuna i velike površine, više je to što je to ipak sada upravo iz ovih razloga neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, jedan derutni objekt neuređeni koji ćemo mi sada, nadam se, nakon ovoga ishođenja potrebnih dozvola privesti svrsi. Ono što želim istaknuti je vrlo važno, je to što ćemo taj projekt financirati preko europskih fondova. Već smo javljeni na predpoziv i ta sredstva ćemo dobiti, tako da u tom kontekstu dodjela ove imovine ima itekako važnu ulogu i itekako važan značaj za grad Solin. Na mjestu glorijeta trebao bi se izgraditi kulturni i turistički multifunkcionalni objekt za potrebe grada Solina. U njemu bi se trebali naći i novi prostori turističke zajednice grada Solina, suvenirnica, ali i sadržaj za djecu. Prema najavama gradonačelnika, radovi koji će se odvijati u dvije faze trebali bi započeti iduće godine. U Solinskoj gradskoj upravi održana je preskonferencija na temu sanacije predjela Kosice u Vranjicu te izgradnja reciklažnog dvorišta. Evo što je zabilježila naša ekipa. Grad Solin u začetku je realizacije dvaju bitnih projekata. Izgradnje reciklažnog dvorišta te sanacije Kosice u Vranjicu. U Hrvatskoj postoji više od 200 reciklažnih dvorišta, a grad Solin je među 140 gradova na tom popisu.
Iako je odluka o izgradnji potpisana već koncem 2017. godine, njena realizacija je usporena zbog prijepora oko lokacije. Dugo očekivana sanacija crne točke, poluotoka Kosica, projekt je koji bi trebao započeti početkom iduće godine. Znači, ono što ljude zabrinjava, ne mogu reći neopravdano, što zabrinjava ljude jeste lokacija na kojoj se gradi reciklažno dvorište. Ona se nalazi uz jedno igralište, sad sam konkretniji, i vezano za vrste otpada koji će se odlagati na reciklažnom dvorištu. Pokušali smo, jedno je kad pričam ja, ili pokušali smo evo i sada i pomoćnica ministra i gospođa Aleksandra isto tako reći šta je to opasni otpad i da on biti se neće odlagati na tom reciklažnom dvorištu. Isto tako sam rekao da nismo mi ovih pola godine, nešto više pola godine prolongirali taj projekt bez veze. Pokušali smo vidjeti kakve mogućnosti uopće postoje da to reciklažno dvorište eventualno bude na nekom drugom mjestu. Međutim, ovdje moramo reći, istaknuti činjenicu sljedeću, da bilo kakvo izmicanje, prolongiranje, a nema razloga za to, iziskuje period od najmanje 3-4 godine. Znači, treba promijeniti prostorni plan, treba ishoditi građevinsku dozvolu. Sredstva koja smo dobili za sufinanciranje od 3 miliona i 300 tisuća kuna na njih ne bi mogli računati. I sve bi ja to kao gradonačelnik rekao, nećemo raditi, da postoji iti jedan opravdan razlog da se reciklažno dvorište ne gradi. Kakva vrsta otpada će se odlagati na reciklažnom dvorištu, pojašnjava pomoćnica ministra zaštite okoliša i energetike. Dakle, reciklažna dvorišta su uređen sustav i vrlo jasno je propisano koje vrste otpada mogu ići u reciklažna dvorišta. Prema tome govorimo o problematičnom otpadu koji nastaje u svakom kućanstvu. Dakle, govorimo o otpadu i odvojeno prikupljenim otpadom neopasnom, dakle koji prikupljate doma, papir, karton, plastika, metal, međutim i o problematičnom otpadu, ali koji vi imate u kućanstvu. Dakle, umjesto da bude u kućanstvu ili da se baci, što je najgora varijanta, u negdje u okoliš ili u prirodu, sada imamo prilike da u reciklažno dvorište bez naknade građani mogu takav otpad i dovesti. Nužno je da reciklažno dvorište bude u neposrednoj blizini kućanstava radi lakšeg zbrinjavanja otpada. Razgovarali smo o tome, dakle, bit reciklažnog dvorišta nije da ga sad stavimo iza dva brda da bi građani morali staviti sve to u auto i voziti se. Dakle, bit reciklažnog dvorišta, svrha reciklažnog dvorišta je upravo da bude u naselju dostupno građanima. S tim da vodimo računa da sve dozvole, mi govorimo ovdje o reciklažnom dvorištu koje ima pravomoćnu građevinsku dozvolu, dakle, mi ovdje govorimo o građanom sustavu koji nema utjecaja na okoliš i to ne kaže samo Ministarstvo zaštite okoliša ili u ovom slučaju gradonačelnik, dakle, to kaže Europska unija koja je propisala koje vrste dozvola i koje vrste dokumentacije se za pojedine građevine moraju ishoditi i reciklažna dvorišta se niti po nijednom kriteriju ne smatraju građevinama koje bi mogle imati utjecaj na okoliš, dakle, njima je mjesto u naseljima blizu građana. Pomoćnica ministra dodaje da će ovaj objekt koristiti za privremeno skladištenje malih količina otpada. Nema mogućnosti. Prema tome, jasno su propisani, dakle, šta upravitelj reciklažnog dvorišta sa, kad prikupi određenu količinu, mora učiniti, poslati dalje na obradu, predati ovlaštenoj tvrtci koja zbrinjava tu vrstu otpada. Dakle, to su stvari koje su procedure, koje su propisane, tu nema ovoga mogućnosti drugčijeg postupka. Što se tiče sanacije Kosice, radovi bi trebali početi vrlo skoro. Vjerojatno će ovih dana biti održan prvi radni sastanak da se dogovori terminski plan kako će se ti istražni radovi provoditi i nakon što prođu taj prvi dio istražnih radova, kad budu svi rezultati laboratorijski gotovi, krenut će se u drugi dio ugovora koji se odnosi na izradu tri varijantna rješenja koje će projektant napraviti kako bi se odabralo najpovoljnije rješenje sanacije za tu lokaciju. Solinska gradska uprava stoji na raspolaganju svim svojim građanima vezano za bilo kakve nejasnoće oko izgradnje i korištenje reciklažnog dvorišta. Zdravlje ljudi i zaštita okoliša su na prvom mjestu, stoga je vrlo važno što više reciklirati. Proteklog je tjedna svečano otvoreno Solinsko kulturno ljeto koncertom Mirno spavaj ružo moja u počast Trogirskom slavuju Vinku Coci. U narednim minutama vodimo vas u gradinu. Podizanjem festivalske zastave započelo je još jedno solinsko kulturno ljeto koje će trajati naredna dva mjeseca. Ova dugogodišnja kulturna manifestacija započela je koncertom Mirno spavaj ružo moja. Koncertom u počast Vinku Coci, kojeg smo nazvali Mirno spavaj ružo moja po jednom od njegovih najvećih hitova,
otvorit ćemo 24. Solinsko kulturno ljeto. Dakle, večeras uz gradsku glazbu Zvonimir Solin nastupaju Đani Stipaničev, Marko Pecotić, Saša Jakelić, Branko Medak, Klapa Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice i Helena Gudelj. Evo, znači, večeras ćemo jedan presjek Cocinih najvećih hitova kroz njegovu solističku karijeru i to je jedna uvertira u programe koji nas očekuju naredna dva mjeseca. Preko 60 različitih produkcija s područja glazbenog, likovnog, dramskog, plesnog i književnog programa, a s posebnom smo pažnjom pripremili i dječji program. Orkestar gradske glazbe Zvonimir Solin pod ravnanjem Tonča Čičerića uz goste Đanija Stipaničeva, Marka Pecotića, Sašu Jakelića, Helenu Gudelj, Klapu Sveti Juraj, Hrvatske ratne mornarice i Branka Medaka izveli su najveće uspješnice legendarnog trogirskog slavuja. Neizmjerno su mi draga događanja gdje pjevamo ljudima, onako ja kažem, licem u lice. Dakle, svakog večera su u publici ćemo pokušati dotaknuti svojom emocijom, svojim glasom, onim što nam je Bog dao. Volim ovakve stvari zaista, pogotovo zato što je ovo jedan mali, uski krug ljudi, jedno prekrasno gledalište. Što reći na to da je ovo posvećeno našem dragom Coci, emocija je time jača. I suza i u oku i u grlu i neće biti lako, vjerujte mi. Od mene ćete večeras čuti Neka zapiva moja Dalmacija i Serenadu gradu Trogiru. Heleni Gudelj je ovo bio prvi nastup u Solinu. Večeras ćete imati priliku slušati naravno prekrasne hitove Vinka Coce. Ja ću ovaj put izvesti umjesto Zorice Konđe Najdraže moje. Te opet duet sa Cocom, ovaj put sa Markom Pecotićem, daj meni s tobom kroz pasike prekrasni hit. Ovogodišnje solinsko ljeto otvorio je solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević, koji dugi niz godina podržava ovakva događanja. Pa grad podržava svake godine, naravno, kroz proračun odvijanje programa unutar solinskog kulturnog ljeta, ali rekao bih sve to što mi izdvajamo u financijskom smislu je malo koliko ljudi, organizatori daju u više mjesečnoj pripremi kako bi ovo solinsko kulturno ljeto iz godine u godinu bilo što bolje i što prepoznatljivije. Evo i ove godine očekuje nas doista iznimno bogati sadržajan program koji će se odvijati na više lokacija, znači i u Saloni i na Gospinu otoku, ali isto tako i većina događanja upravo ovdje gdje se nalazimo u Gradini, za koju vjerujem, evo, isto tako sad mogu to nagovijestiti, da će do idućeg ljeta, solinskog kulturnog ljeta, realizacijom projekta kroz ljete pozornice zasjati u sasvim novom ruku. Direktoricu turističke zajednice Jelenu Stupalo izuzetno veseli što se iz godine u godinu sve više koriste prekrasni solinski lokaliteti. Koristi se amfiteatar, koristi se vrt Tusculum, koristi se naša gradina, utvrda iz turskog vremena i dakle svi ti lokaliteti na taj način se promoviraju. Naravno da zapravo sa ovako bogatom ponudom u toku ljeta mi imamo priliku da i naši hoteli, a vidim da oni to i rade, da koncipiraju nekakve i svoje proizvode koje upakiraju jedan turistički proizvod, dakle koncert ili dramsku predstavu sa noćenjem, sa ostalim sadržajima i to je način kako ćemo podići i povećati broj noćenja i dolazaka. Znamo da imamo izvrsne turističke rezultate u prvih 6 mjeseci. Stoga vjerujem da će zaista ovo kulturno ljeto i sva događanja koja su pred nama doprinijeti da i ljeto bude tako u pozitivnim brojkama. Događanja solinskog kulturnog ljeta predviđaju veliki broj koncertnih izvedbi raznih stilova glazbe izvođača, kazališnih predstava, izložbi tradicionalnih manifestacija, plesnih večeri, a pripremljen je i posebni dječji program. U Salonitanskom amfiteatru održan je prvi dio manifestacije Romantika u Saloni, Večer gladijatora. Gledatelji su tako imali priliku uživati u borbi gladijatora u društvu cara Dioklecijana i carice Priske. Večer gladijatora amfiteatar Salona označila je početak manifestacije Romantika u Saloni. Manifestacija je počela borbom gladijatora u druge spektakula gladijatorija koji su goste stigli iz Pule, te šovom s vatrom izvrsne Elsi Angeles Novaković u društvu cara Dioklecijana te carice Priske. Večer je obilježena nastupom mladog dvojca s violinama Antonija Palanovića i Leopolda Stašića, a u okviru večeri također se tradicionalno držao sajam antičkih zanata kao i nastup solinskih bubamaraca.
Pa evo možemo reći da smo istinu zadovoljni, riječ je o 8. godine za redom da održavamo ovu večer gladijatora u amfiteatru i uistinu se trudimo da iz godine u godinu uvodimo nove sadržaje, da bude što zanimljiviji program, da se mijenja, da je dinamičan. Vidim da je izvrstan odaziv, tu je i naš sajam antičkih zanata za naše strane posjetitelje, a imala sam najavu da i oni dolaze, teško mi je reći o brojkama. Smo organizirali besplatan razgled salone, besplatan prijevoz autobusom iz Splita sa Rive, dakle potrudili smo se maksimalno da privučemo ne samo naše sugrađane i goste grada Solina za okolnim gradom, već da privučemo i što više stranih posjetitelja i sam program je dvojezičan, tako da evo idemo u tom smjeru i za ove večeri nas očekuje 19. srpnja antičko vjenčanje u vrtu Tusculum gdje ćemo prikazati kako je izgledala sama ceremonija vjenčanja, a ona će sve završiti 9.8. u centru grada sa sajmom antičkih zanata. Ističe kako turistička zajednica grada Solina ulaže velike napore kako bi se salona što bolje prezervirala. Gledajte, mi što se tiče ulaganja u salonu, znači uz romantiku u salon imamo štand dobrodošlice na ulazu u salonu. Imamo također našu kuću Parač kojom upravljamo kao javna turistička infrastruktura gdje izvodimo radionice, rimske rođendanske radionice, radionice novčića, mozaika, nakita antičkog. Dakle, ulažemo u tu interpretaciju, to je ono što je u našoj nadležnosti. Što se tiče same infrastrukture salone koja je prijeko potrebna, tu vjerujem da će se kroz projekt koji je nositelj grad Solin, Arheološki muzej u Splitu, u fazi B prijave na EU fondove, da će se osigurati sva potrebna sredstva da bi, na primjer, ovaj amfiteatar u kojem održavamo veće gladijatora imao tribine, da bi imao binu, da bi se to moglo, dakle, više događanja događati, da bi imao adekvatniji pristup. Sve su to stvari koje nam trebaju da bi mi našu baštinu što bolje prezentirali i interpretirali. Jer zaista u ovom trenutku amfiteatar kakav jest je nama jednostavno čista improvizacija da bi primili ovoliki broj ljudi. Izvanredni Puležani iz udruge Spektakula Gladiatorija zadivili su solinsku publiku. S obzirom da mi radimo gladijatorske borbe prvenstveno u našoj pulskoj areni, nama je uvijek čast i uvijek se osjećamo dobro došli ovoj salonskoj, solinskoj areni, amfiteatru. Tako da je nama svake godine ovdje jako veliki užitak doći, baš zato jer se osjećamo kao doma, kao kod nas. Jako nam je ugodno ovdje. Publika je uvijek ovdje dobra, uvijek je srdačna. Malo nas iznenadi ta količina djece koje hoće vidjeti ubistvo, ali to je uvijek onako sastavni dio gladijatorske borbe i to neko očekivanje na kraju da se vidi kako će gladijator završiti. Udruga Spektakula Gladiatorija može se pohvaliti brojnim uspjesima. Mi smo osnovani prvenstveno da bismo radili turističku prezentaciju gladijatorske borbe u Puli. Naši mentori su bili jedna udruga iz Italije koja se zove Ars de Micandi, oni su bili do nas number one top 1. Ali mi smo zadnjih godina pokazali u nekom takmičenju u Rimu da smo najbolji. Dvije godine za redom smo bili najbolja grupa dok smo išli tamo. Tako da smo glasili, imamo titulu gladijatora koji radi najbolje borbe na svijetu. Kad odemo negdje vani na neke seminare, zajednička druženja ili neke zajedničke evente, jednostavno smo najbolji borci tamo jer se dosta dugo i borimo, imamo dosta iskustva s tim borbama, mada kratko djelujemo, ali većinom smo svi iz nekih borilačkih sportova i jako smo to na neki način ozbiljno shvatili kroz treninge, kroz usavršavanje i tako dalje. Tako da u principu sad svi ti gladijatori na tim semirama uče od nas, a ne mi od njih. Nato Pivalica, koji je utjelovio cara Dioklecijana, ističe kako ova manifestacija već postaje tradicija u Saloni. Pa evo mogu reći, 8. godina zaredom, stvarno hvala turističkoj zajednici na povjerenju, stvarno smo krenuli, napravio se stvarno tradicija od ovoga i ja sam jedva čeka doći ovdje i napraviti baš guštasan i publici prebaci malo humora da se zabave, da se nasmiju i malo promociju turističke zajednice Solina, jer ono što su napravili je super, stvarno je ovo fenomenalno, tako da obožavam biti car i uživati u ovoj ulozi. Manifestacija romantika u Saloni održat će se u još dva različita termina gdje će se također organizirati tematske večeri, antičko vjenčanje i antika uz Jadro, kojima se na kreativan način prikazuje život u Saloni u antičko doba. Manifestacija je dobitnik godišnje turističke nagrade Simply the Best u kategoriji posebna priznanja za inventivnost i razvoj turističkih proizvoda. Poštovani gledatelji, pratili ste kroniku grada Solina. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!